Poštovani predsjedniče Izetbegović, poštovani predsjedniče Zajamović, predsjedniče Šišić, dame i gospodo, selam alejkum i dobar dan. U prvom redu želim da čestitam općinskoj organizaciji SDA Zenica na ostvarenim izbornim rezultatima na lokalnim izborima. I da zaželim da, ako Bog da, na općim izborima osvojimo onoliko glasova koliko je usvojio Husein Smajlović, to je 29.000. Politička situacija u Bosni i Hercegovini, evo i gospodin Izetbegović i mnogi drugi ozbiljni analitičari kažu da je složena, teška, da kako politička, tako isto ekonomska, da put Bosne i Hercegovine ka članstvu Europskoj uniji i NATO je zaustavljen. Svi ovi parametri su dosta negativni i evo mi smo danas, stranka demokratske akcije i nakon ovih demonstracija koje su bile, mi smo zatražili da vijeće ministara podnese ostavku. Da podnese ostavku zbog svega onoga što nisu uradili, prvenstveno zato što nisu proveli presudu Sejdić-Fincijski, što je zaustavilo aplikaciju za kandidatski status za Evropsku uniju, što nisu proveli potpisani sporazum o vojnoj imovini, a su zaustavili naš put ka NATO, zato što nisu proveli presudu suda, Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o državnoj imovini i na kraju što nisu donijeli zakon o jedinstvenom matičnom broju građana, što ima za posljedicu sve ove demonstracije i što ima za posljedicu da uruši sistem, pravni sistem ličnih dokumenata. I postoje tu još niz drugih razloga. Odgovornost za ovu situaciju, za ovako tešku situaciju, snose, evo kao što je već rečeno, dvije socijaldemokratske stranke. Na jednoj strani to je SNSD Milorada Dodika, na drugoj strani je SDP Zlatka Lagumdžije. Nama je potpuno jasno da ove stranke iz Republike Srpske blokiraju procese integracije države, unutrašnje integracije kao integracije ka Evropskoj uniji i NATO. Međutim, istovremeno, na drugoj strani imamo ovaj bošnjački dio vlasti, da tako kažem, koji je nedovoljno kompetentan, površan, koji gro svojih aktivnosti unazad godinu dana provodi kako bi neustavno, nezakonito izbacio SDA iz vlasti u federaciji, koji gro svojih aktivnosti provodi u obračunu sa kadrovima SDA i generalnom politikom SDA, a ovamo prolaze im vozovi. Prolaze vozovi, evo, gospodin Izetbegović rekao, oko popisa stanovništva, pristali su da se tamo unese onaj entitetsko državljanstvo, pristali su da se ne riješi pitanje bošnjak musliman, da se to stavi pod jednu šifru, nego će to biti potpuno odvojene šifre. Još na niz nekih drugih rješenja kada je u pitanju popis stanovništva, najvjerovatnije zbog nedovoljne svjesnosti, nekompetentnosti, jer možete zamisliti, na primjer, s jedne strane imamo Šarovića, imamo Špirića, imamo Novića, to su, da tako kažem, stari vukovi u politici, znaju sve. A na drugoj strani imamo onoga Lagumdžiju koji jeste inteligentan, ali izuzetno površan, sujetan. Imamo Radončića koji nikada nije bio u vlasti, koji osim onih parola ne zna ništa konkretno uraditi. Na trećoj strani imamo hrvatski blok koji je nezainteresovan, nezadovoljan svojim položajem i koji uglavnom glasa kako glasaju Srbi iz Republike Srpske. Takva nam je situacija koja je na državnom nivou. Izuzetno loša pozicija koja je, između ostalog, evo, oni pokušavaju i ovim sporazumima Lagumdžija-Dodik, odnosno Lagumdžija-Čović, da još više obezvrijede, umanje značaj institucija Bosne i Hercegovine. odnosi u federaciji, već znate, godinu dana, maltene, parlament federacije ništa ne radi, vlada federacije održava samo hitne sjednice, nema redovnih sjednica, premijer vlade je blokirao rad federalne vlade, imamo preko 400 tačaka dnevnog reda koji čekaju da se razmatraju. Znate, mi imamo javno preduzeće Autoceste koje donosi odluke i zaključuje ugovore na 200 miliona eura. A da bi se takav ugovor zaključio, odnosno ugovor preko 5 miliona maraka, moraju da budu ispunjena dva zakonska uvjeta. Prvi je da ima odluka nadzornog odbora, a Autoceste nemaju nadzornog odbora. I druga je da postoji financijsko pokriće, a za ove ugovore ne postoji financijsko pokriće. Sve ovo što rade, rade na osnovu akumuliranih sredstava koje je prethodna vlada osigurala, odnosno tadašnji direktor Trhulj, Erdal kao direktor Autocesta. I pokušavaju da javnost kupe onim reklamama o gradnji Autocesta. A istovremeno zaključuju ugovore 200 miliona eura suprotno zakonu. Situacija u Mostaru dosta je, kao što znate, složena. Tu na određen način ima i odgovornosti i obaveze i stranke demokratske akcije. Mi smo uspjeli da zaustavimo pokušaje da se kroz provođenje presude Ustavnog suda osigura prevlast, dominacija hrvatskog dijela u vlasti Mostara, međutim, svi drugi problemi nisu riješeni. Nemamo još uvijek cjelovito rješenje, imamo dole problem radnika, imamo nezadovoljstvo, štrajkove i tako dalje. Morat ćemo se u budućnosti više pozabaviti tim pitanjima. Ovo u popisu stanovništva već sam na određen način pomenuo. To je veoma važan projekat. On određuje budućnost Bosne i Hercegovine ne samo za narednih 10 godina, nego i više. Mi procjenjujemo da u Bosni i Hercegovini ima preko 50% Bošnjaka. Nažalost, u Republici Srpskoj taj procenat se kreće negdje između 8 i 15%. Zavisno da li su prijavljeni, da li imaju lične karte ili pak nemaju lične karte u Republici Srpskoj. Njihov cilj, njihov projekat jeste da se pokaže da u Republici Srpskoj živi 90% Srba. To je podloga, to je vjetar u leđa svim nacionalnim politikama, politikama podjele Bosne i Hercegovine, politikama nekakve velike Srbije i tako dalje. Zbog toga smatram da oni propusti koji su napravili i Lagumdžija i Radončić kada su glasali za ovakav popis stanovništva, kada su glasali za obrazac šta i kako treba da sadrži, oni su napravili veliku štetu i mogu da omoguće izborni inženjering. Međutim, mi sa naše strane treba da činimo sve kako bi to zaustavili, kako bi spriječili takve pojave i kako bi na terenu mobilisali naše ljude da se izjasne onako kako treba da se izjasne, da se popišu, posebno kada je u pitanju Republika Srpska i kada je u pitanju Herceg Bosna. Vidjeli ste u ostalom, Dušanka Majkić je skoro izjavila, kaže Bošnjaci se boje popisa stanovništva zbog toga što su manjina u Bosni i Hercegovini. Očekujući i nadajući se da će ovaj procenat muslimana biti znatno veći, tako da broj, odnosno procenat Bošnjaka bude manji nego što jeste ili što mi svi očekujemo. Zbog toga je veoma važno da svi sa svoje strane učestvujemo u tim aktivnostima i da nam to bude glavna aktivnost od danas do popisa stanovništva, da se svi Bošnjaci izjasni da su Bošnjaci, da govori bosanskim jezikom i da je njihova vjera islam. Ovakva situacija u Bosni i Hercegovini, vi znate da, evo, između ostalo, mi možemo i okrivljujemo svakako ove dvije socijaldemokratske stranke i kažemo da oni jesu krivi za ovu situaciju. Međutim, situacija u Bosni i Hercegovini jeste i posljedica jednog nedorađenog, skupog, nefunkcionalnog sistema. Često puta do sad je bilo, barem neki međunarodni zvaničnici, ali i ovi iz lijeve opcije, iz SDP-a su govorili da je problem što Dejtonski sporazum, što Vašingtonski sporazum provode nacionalne stranke. Evo sad, nemamo nacionalne stranke, a nikada nije bilo gore. Nikada nije bilo gore kad je u pitanju država, kad je u pitanju projekti koji znače jačanje države i euroatlantski put. Pitanje Mostara, kad govorimo generalno o Mostaru, često puta se ovdje podmeće jedna podvala. Zašto Mostar ne bi bio kao svi drugi gradovi? Zašto je Mostar grad slučajno? Za razliku od drugih gradova, za razliku od drugih općina, Mostar je dejtonska kategorija. Isto kao što je Brčko dejtonska kategorija. Kao što je Republika Srpska ili, ne znam, Federacija i Mostar. I rješenja koja su tada preuzeta u Dejtonu, kasnije također u Vašingtonu, ona osiguravaju jednu ravnopravnost i Bošnjaka, i Hrvata, i svih drugih koji žive u Mostaru. Tako da mi ne možemo nikada pristati na ona rješenja koja bi značila jedan čovjek, jedan glas. Jer u Bosni i Hercegovini nama najviše odgovara princip jedan čovjek, jedan glas. Ali to nemamo ni na nivou federacije, nemamo ni na nivou države, vidite u Vijeću ministara nemamo paritet. Na tome ne može samo u Mostaru biti na jedan način riješeno i primjenjiva princip jedan čovjek, jedan glas, a na drugim pozicijama da to bude paritet ili neka druga vrsta. O jedinstvenom matičnom broju već sam na neki način govorio, ja sam pokrenuo apelaciju da poništim odluku Vlade Republike Srpske o uvođenju jedinstvenog matičnog broja, jer je to suprotno Ustavu, to je suprotno zakonu, nadležnost države je da utvrđuje jedinstven matični broj. Nažalost, evo, ovi iz SDP-a, iz stranke za bolju budućnost, ne samo da nisu pripremili zakon, ne samo da nisu dogovorili zakon, oni su usvojili privremenu odluku koja potpuno legalizuje odluku Vlade Republike Srpske, gdje raspored izdavanja jedinstvenog matičnog broja prebacuje na entitete, kantone. Danas sutra hoće to izbaciti po mahalama što kažu i na taj način se ugrožava sistem ličnih dokumenta. Neki dan je gospodin Inzko rekao da to može ugroziti bezvizni režim Bosne i Hercegovine. Danas su uzeli matični broj kao dio nadležnosti. Sutra će uzeti ponovo, ne znam ti, one saobraćajne tablice, vozačke dozvole i sve ono što smo mi mukotrpno godinama stvarali i gradili. Prema tome, ovo pitanje jedinstvenog matičnog broja veoma je bitno. Osim u jednom ljudskom smislu, što je to pitanje moralo biti riješeno za svu onu djecu koja se rodila, ono je veoma važno u političkom, u državotvornom smislu. Ako nam se razbije sistem ličnih dokumenata, ponovo na kantone, na entitete i tako dalje, mislim da će to ugroziti cijelokupan sistem i povjerenje međunarodne zajednice i drugi u naše dokumente. O slučaju Budimir, već je dosta rečeno. Onda kad je Budimir uhapšen, mi smo rekli da polazimo od dva principa. Prvi princip jeste poštivanje institucija za provođenje zakona, podrška tim institucijama. Drugi princip jeste prezumcija nevinosti. Niko nije kriv dok se ne dokaže. Međutim, isto smo tako rekli, kad je u pitanju prvi princip, da postoji puno sumnje da se radi ovdje o politički motivisanom procesu, jednom neobjektivnom, nezakonitom procesu, što je na kraju i Ustavni sud potvrdio i gospodin Budimir i ostali su pušteni iz pritvora. Činjenica da takvu grešku mogu napraviti dva državna tužioca, da mogu napraviti trojica sudija, odnosno četvorica sudija suda BiH, to ruši autoritet u pravosudne institucije. Mi nismo toliko željeli da napadamo sud i tužilaštvo zbog toga što imaju već dovoljno problema iz Republike Srpske koji napadaju u tom pogledu. Ali je očito da je ovaj proces bio politički motivisan. I nije cilj bio Živko Budimir, cilj je bila SDA. Sljedeći procesi bili protiv SDA. Oni nas jedino mogu zaustaviti nekom kriminalizacijom u odnosu na pobjedu 2014. godine. To su radili u vrijeme kad je bila alijansa za potjere. Znate da je tu bilo oko 1000 naših kadrova koji su optuženi, koji su godinama hodali po sudu, koji zbog toga nisu mogli da se zaposle. Oni pokušavaju i bili su im planovi da to urade i ovaj puta. I zbog toga je veoma važno da mi držimo vlast u Federaciji, da im ne prepustimo sve poluge vlasti. Jer ako im to prepustimo, onda pada i federalna televizija, pada i policija pod njihovu kontrolu i utjecaj i sve ono što za sada njima predstavlja smetnju. Stanje u stranci Demokratske akcije. Stranka Demokratske akcije je demokratska, stabilna, jedinstvena stranka. Kad kažem demokratska, mi našu politiku gradimo u našim institucijama, kroz rasprave, ima i drugačijih mišljenja, različitih mišljenja, ali smo pokazali kapacitet da možemo postići dogovor i jedinstvo po svim važnim pitanjima, između ostalog i po pitanju odgađanja kongresa, odnosno održavanju konvencije. Svi su očekivali, stranka će se podijeliti, stranka će biti slabija. Nisu se ispunila ta očekivanja. A kod onih koji su to prizivali, kod SDP-a, vidimo da je njihov, tako kažem, kandidat kadar, broj jedan izborni pobjednik, Željko Komšić napustio SDP. Neki poslanici također su napustili. Kod gospodina Radončića, tamo SBB, u Tuzli više ne postoji ta stranka. Generalni sekretar je napustio. U stranci Demokratske akcije sačuvali smo jedinstvo. Nijedan poslanik nije izašao izvan politike koju vodi stranka Demokratske akcije. Izvršili smo jednu rekonstrukciju, kako na državnom nivou, tako isto na kantonalnim i općinskim nivoima, ojačali te strukture kako bi se mogli nositi sa teškom i složenom situacijom i kako bi se mogli pripremiti za naredne izbore. Očekivanja od SDA su prevelika. Često puta i oni koji su glasali za SDP očekuju da mi zaustavimo neke procese, da zaustavimo usvajanje zakona na državnom nivou. Znate, od zakona o sukobu interesa, zakona o tužilaštvu na državnoj službi i svemu onome. Mi nemamo taj kapacitet da zaustavimo. Ali uspjeli smo zaustaviti mnoge stvari. Uspjeli smo zaustaviti promjenu zakona o policiji, gdje su htjeli da promijene direktore policija i komesare i postave svoje poslušnike. Uspjeli smo zaustaviti promjene u federalnoj televiziji, jer su željeli ponovo federalnu televiziju staviti pod svoju kontrolu. Uspjeli smo zaustaviti da se provede briselski sporazum koji je bio na štetu bošnjačkog naroda. Normalno, mnoge druge stvari smo zaustavili iz sporazuma Lagumdžija-Dodik, odnosno Čović, Lagumdžija, ne samo mi, nego i uz pomoć javnosti, uz pomoć nevladinih organizacija. Mislim, mi moramo u našoj budućoj aktivnosti voditi računa i o tome. Ne smijemo podcijeniti značaj tih organizacija. Tako da SDA je ostala jedinstvena, jača je, dok se drugi osipaju i slabije. Kako dalje? Koje su prilike pravcu djelovanja stranke demokratske akcije u prvom redu očuvati jedinstvo stranke. Graditi dobre odnose između Bošnjaka, ali i sa institucijama, posebno islamskom zajednicom, preporodom. Sprječavat ćemo pokušaj dezintegracije Bosne i Hercegovine preko ovih sporazuma Lagumdžija-Dodik i Lagumdžija-Čović. Spriječimo, jačat ćemo suradnju sa međunarodnom zajednicom. Moramo malo suradnju sa međunarodnom zajednicom popraviti jer je veoma potrebna nam je ta suradnja, malo smo to zapostavili kako smo postali opoziciona stranka. Sve snage i aktivnosti usmjeriti na popisu stanovništva, raditi na registraciji birača, posebno u Republici Srpskoj i takozvanoj Herceg Bosni, povratku prognanika i izbjeglica i pripremati se za opće izbore i ako Bog da pobijediti na općem izboru.